Glebinčanke, dragi Glebinčani, poštovani gosti, ljubitelji naivnog slikarstva i kiparstva, dobrodošli. Sve vas srdačno pozdravljam ispred udruge Glebinski slikari i kipari naive i svoje osobno ime. Moram iskoristiti moment i čestitati dan općine svima nama u Glebinama, a i onima koji dolaze u Glebine. Isto tako, blagdan imena Marijinoga. To je sve pred nama, a mi večera smo se sakupili da otvorimo izložbu udruge Glebinski slikari i kipari naive, koju jedanput godišnje nam Muzej grada Koprivnice, ravnatelj Robert Čimin, kustosica Helena Kušenić sa suradnicima omogućuju da izlažemo u hramu naive u Galeriji naivne umjetnosti. To nam je posebno drago, isto tako zahvala i županiji, našem županu Darku Korenu, dožupanu Ratimiru Ljubiću, našoj načelnici Božici Trnski, predsjedniku vijeća Anđelku Belec i svim vijećnicima. Velika zahvala svim slikarima i kiparima koji su se odazvali i izlažu na ovoj izložbi. Ima nas sve manje, jer nam odlaze malo, pa neki slikar, kipar ode. Ali zato imamo i mlađi snaga koje evo nam se priključuje, što nam je isto tako drago, pa eto, dobrodošli. I Iva i Lana. Imamo i jednoga vrsnoga kipara koji je iz Varaždinskih Toplica. Imamo naše kipare Zvonimira Dangubića, Dragutina Cigrala-Lauat, koji nažalost ne izlaže ovaj puta, ali neke ga spriječilo, valjda ima puno obaveza pa se nije javio. I Dražen Kuharović, njegova skulptura je vani. Vani je ne zato da nije izvanredna, ona je baš izvanredna, onaj konj koji je na prikolici, ali jednostavno nije mogao ući tu u ovaj prostor. Hvala svima, ja neću puno govoriti, lijepi je prekrasni dan, fino smo se okupili, ima nas lijepi broj, daj Bože da bude takvi u buduće. Ja vam još jedanput zahvaljujem svima. Živi, zdravi, veseli bili. Normalno da pozdravljam i medije, jer bez njih, ako se ne bi zabilježilo, to ne bi bilo onak kak je dok dođu na mediji. Hvala i vama. Ja bih sad zamolio našu načelnicu Božicu Trnski da nam se obrati onako kako nas zna. Izvoli, načelnice. Hvala, predsjedniče. Kako je lijepo, kako je dobro večeras biti u hramu tom. Gospodine dožupane, dragi predsjedniče, članice i članovi Glebinske udruge slikara i kipara naive, dragi prijatelji, dragi gosti, dragi moj kolega, tu si negdje, od srca vas sve toplo pozdravljam u ime općine Glebine, naravno posebno u ime predsjednika vijeća koji je ovdje, vijećnica i vijećnika koji su se odazvali ovom velebnom događaju. Već tradicionalno lijepi broj godina naše dane općine na neki način ovako započinjemo. Mislim da nema ljepšeg i da nema važnijeg događaja u toku godine što se naše udruge tiče, nego izlaganje u našem hramu kulture. Drage slikarice i slikari, dragi kipari, hvala vam što ste evo i danas na ovaj način općini Glebine na jedan prekrasan način čestitali njen dan. Lijepo je surađivati s vama, važno je da vas ima, općina se i u svom proračunu sjeti vas svake godine, ali se sjeti i obnavljanja ovog velikog objekta koji je svima nama na ponos i diku. Još 1968. godine tadašnja mjesna zajednica teškom mukom uspjela napraviti, a evo mi smo upravo drugu fazu renovacije završili, to je sva vanjska stolarija i upravo smo dobili obavijest od Ministarstva kulture. Ratko, hvala ti na svemu što si učinio, da smo 500.000 kuna i ove godine dobili za treću fazu. To je nešto
oko 40%, može nešto manje, od naše treće faze koja se odnosi na grijanje i podove. Vjerujemo da ćemo u nekoliko koraka uspjeti ovo velebno zdanje renovirati, a od županije očekujemo da se konačno uspijemo na Interreg na prekograničnu suradnju kandidirati i da onda nadogradimo našu galeriju. Zašto od županije? Jer općina ne može biti nositelj projekta koji je težak 1.000.000 eura i zbog toga trebamo pomoć naše županije da bismo uopće na takav jedan veliki projekt se mogli kandidirati. Vjerujem da to svi vi, drage umjetnice i umjetnici, cijenite. Vjerujem da ste vidjeli da više ne hodamo po onoj stazi koja nam je svima lomila noge, kako sam obećala prošle godine u ovo vrijeme, da ćemo na narednu izložbu hlebinskih slikara i kipara doći po novoj stazi. To je tek prva faza. Ovih dana očekujemo drvenarije po toj prvom dijelu staze, a onda, ako dragi Bog da, u narednoj godini planiramo dovršiti naš park skulptura. Naravno, dragi Zvonko, hvala ti gdje si na svemu što nam pomažeš. Imamo i određenih problema, s obzirom da nam je park skulptura isto u vremešnim godinama, a Zvonko nam evo ponudio svoju suradnju, bez njega puno toga ne bismo mogli. Sad je prilika da mu se ovdje javno zahvalim. Drage slikarice i slikari, što drugo reći, neka vas dragi Bog čuva, budite vrijedni i marljivi kao i do sada, stvarajte puno, vama je 365 dana na korištenje dani prostori ovih što mi zovemo društvenog doma, za svaku vašu izložbu koju god želite ovdje upriličiti. Naravno da se ponosimo s vama, da se ponosimo s vašim izložbama, naravno da vjerujemo da ćemo i dalje se ponositi s još većim brojem slikarica i slikara. Čestitam mladim članicama i članovima, dapače, važno je da nas ima, važno je da Naiva ima i budućnost u ovim mladim članicama i članovima. Dragi mještanke i mještani, neka nam svima skupa bude sretan i blagoslovljen blagdan imena Marijinoga, naše prošćenje, naš dan općine. Dragi slikarice i slikari, dragi svi, neka vas dragi Bog čuva. Hvala najljepša našim načelnici na lijepim riječima. Ja bih sad iskoristili priliku da se zahvalim i pozdravim nam drage prijatelje koji su malo prije koju minutu došli iz Križevci, dobro došli. A sad dajem riječ gospodinu dožupanu da nam se obrati i da nam otvori našu izložbu. Izvolite. Dobar večer svima, dozvolite da vas ja pozdravim u ime Koprivničko-križevačke županije, da vam prenesem pozdrav župana Darka Korena. Izuzetno mi je drago što sam ovdje u Hlebinama. Naime, evo, ja sam barem jedanput mjesečno ovdje, znači da se uvijek nešto dešava i da se nešto zbiva, i to je dobro da se dešava i da se zbiva. Kao što je načelnica rekla, općina Hlebine, odnosno galerija, je ušla u program Ministarstva kulture. Zajedno smo lobirali i sad već 3. godinu za redom Ministarstvo kulture sufinancira obnovu naše galerije. Krenuli smo s krovom, pa sa stolarijom. Evo, dolazi na red grijanje, podovi, a ono što nam je želja, zbilja javljali smo se na nekoliko projekata, sigurno će sad u ovom novoj financijskoj omotnici 2021. godina nadalje ili iz Fonda za oporavak ili iz razvojnog sporazuma Sjever nađe se sredstva i za našu galeriju, da ju dogradimo, da napravimo ono svrsishodno. Želja nam je da naša galerija vrati onaj stari sjaj i 70. godina kad je jako puno ljudi dolazilo u Hlebine, ne samo iz naše županije, ne samo iz Hrvatske, nego i iz drugih zemalja. I danas, evo, i vrijedna, gdje su cure muzealke? Tu ste, pardon, izgubili sam vas. I danas jako se povećao broj posjetitelja u galeriju Hlebine. To moramo spomenuti, zbilja novu ekipu muzeja koji su zbilja super, hiperaktivni. Na mjesečnoj i dvomjesečnoj bazi se dešavaju nove izložbe, ne zna se koja je kvalitetnija, koja je ljepša, koja je bolja.
i sigurno i to pridonosi tome da Hlebine postanu natrag centar kulture, ali i centar kulturnog turizma, da nam dolaze ljudi, imamo što ponuditi, imamo se s čime pohvaliti i velim, nadam se da ćemo svi zajedničkim snagama to uspjeti i da će još biti bolje i još kvalitetnije to. Ova izložba je, nema divnijeg i boljeg trenutka za uvod u dane općine. Normalno, bit će još događanja, bit će svega, ali naša udruga hlebinskih slikara i kipara je isto super aktivna. Priznati su ovdje u Hlebinama, u našoj županiji, a mogu reći da su možda čak bolje priznati negdje van granica naše županije i da ih možda više malo tamo cijene, znate doma ih najteže cijeniti. Uvijek pričamo, prva generacija hlebinskih slikara, druga generacija hlebinskih slikara, pa budu i dečki došli na red, polako ulaze već u glavnu galeriju, pa budu i oni došli na red da budu još poznati, još bolji. Ja vam se zahvaljujem što svake godine zbilja pratite dane općine, odradite izložbe, radite s mlađim naraštajima, učestvujete aktivno na bilo kakvom kulturnom događanju, promovirate naivu i zbilja to treba entuzijazma, treba energije, normalno i dara za umjetnost, ali ono što je najbitnije, ljubav prema Hlebinama i vi ste isto tako jedan zaštitni znak i brand Hlebina i sigurno će biti još toga da možemo čestitati još izložaba. A ono što je bitno, da mi svi danas ovdje uživamo u ovoj izložbi, pa zato neću duljiti, proglašavam izložbu otvorenom, pa idemo zajedno uživati u izložbi. Hvala lijepa našem dožupanu gospodinu Ratimiru Ljubiću i kaj sad reći na kraju? Pogledajte izložbu, slika i skulptura, pogledajte i vani ono konja od Dražena Kuharovića i onda se vrnite natrag tu. Tu smo mali domjenak priredili za sve vas i nas. Uživajte. Hvala.